današnjeg prijedloga građanstvu Rijeke da upalimo svijeće ovdje u podne jest taj što evo 14 godina nemamo pravo Rijeka, ne znamo istinu što se zapravo dogodilo, ko je u istinu pravi pravcati krivac za smrt sestara Filipović, dok ja intimno mislim da je to u istinu djelo Damira Ježića, ali ne tvrdim, nikad to javno neću tvrditi, ali imam pravo misliti i osjećati, jer sve indikacije cijeloga događaja koji je već toliko puta opisan ukazuju upravo na tog čovjeka.